Situacija na plavnim područjima u Srpskoj danas se stabilizuje. Na području grada Prijedora vodostaj rijeke Sane je u opadanju, kao i vodostaj rijeke Miloševice, Gomljenice i Puharske. Došlo je i do značajnog povlačenja površinskih voda. Nabujala Sana iza sebe nije ostavila veće posljedice. Naselja su zaštićena zahvaljujući parapetnom zidu koji je izgrađen nakon poplava 2014. Presretna sam što se Sana povlači. Bilo je juče malo kritično i svi smo se bojali. Padavine su prestale, najbitnije i super je svako. Idemo dalje. Rijeka Sana je u konstantnom opadanju, ali i vodostaj je rijeka Miloševice, Gomljenice i Puharske. U najvećem obimu je voda se povukla. U nekim zonama gdje se radi o depresivnim zonama je ostalo još uvijek površinske vode, tako da ona se nije potpuno povukla, međutim ona objektivno ne predstavlja problem za ta domaćinstva gdje se nalazi. Sam parapetni zid je zaštitio kompletno prostor sa lijeve strane puta Prijedor-Sanski most. Iako opasnosti nema, u Prijedoru su i dalje na snazi redovne mjere odbrane od poplava.